Lijep pozdrav, dragi moji petaši, i u današnjoj kratkoj video lekciji ćete za domaću zadaću proći kroz ovu lekciju u kojoj ćemo zapravo ponoviti vezu zbrajanja i oduzimanja koju ste vi u više navrata učili tijekom nižih razreda. Dakle, zadaću ćete zapravo riješiti u bilježnicu za školski rad. Stavit ćete naslov veza zbrajanja i oduzimanja. Ja ću naglasiti koje zadatke treba riješiti u bilježnicu, a koje zadatke ćemo ovako usmeno zajedno kroz video lekciju. Idemo sada zajedno u sljedećem primjeru, znači usmeno, ne treba ništa pisati, naglasit ću poslije što će trebati zapisati. Ovdje imamo jednu spajalicu i treba pronaći parove i otkriti kako su povezani. Prisjetite se još iz nižih razreda da su zbrajanje i oduzimanje usko povezani. Oni se nadopunjuju i vrlo često provjeravaju. Znači, zapravo rezultat zbrajanja provjeravamo oduzimanjem i obrnuto rezultat oduzimanja provjeravamo zbrajanjem. Idemo sada dobro promotri primjere i razmisli koje biste vi, znači, međusobno račune povezali. Dakle, pogledajmo, u prvom izrazu imamo 3 plus 6 jednako 9. Koji bi izraz iz desnog stupca odgovarao ovom izrazu? Tako je. Znači, povezani su 3 plus 6 jednako 9 sa 9 minus 3 jednako 6. Znači, rekli smo, još jednom i u nižim razredima ste često upravo na ovaj način provjeravali rješenje, pa ste rekli 3 plus 6 je 9, jer je 9 minus 3 jednako 6, a vrijedi da je 9 minus 6 jednako 3. Dakle, oduzimanjem možemo provjeriti rezultat zbrajanja. Drugi izraz na lijevoj strani imamo 7 plus 3 jednako 10. Pogledaj izraze na desnoj strani i upari odgovarajući par. Tako je, 7 plus 3 je 10, jer je 10 minus 3 jednako 7. Osim što vrijedi da je 10 minus 3 jednako 7, vrijedi da je 10 minus 7 jednako 3. Idemo sljedeći izraz, 5 plus 2 jednako 7. Odlično, uparit ćemo ga odmah s ovim izrazom desno. Znači 7 minus 2 je 5, a vrijedi da je 7 minus 5 jednako 2. 5 plus 4 jednako 9. Odlično, to ćemo upariti sa karticom na početku ovog desnog stupca. 9 minus 4 je 5. A vrijedi da je 9 minus 5 jednako 4. I posljednji par, 2 plus 4 je 6, njega ćemo upariti sa izrazom 6 minus 4 jednako 2, a vrijedi i da je 6 minus 2 jednako 4. Evo, sada samostalno u svojoj bilježnici riješite prvi zadatak. Zadatak glasi, pribrojnici su 4 i 6. Izračunaj zbroj, pa od zbroja oduzmi prvi, zatim drugi pribrojnik. Zapiši u bilježnicu. Kratko zaustavite video lekciju i kad ste gotovi s tim zadatkom, vratite se natrag za provjeru rješenja. Dakle, idemo provjeriti rješenje ovog zadatka. Sjetimo se još jednom da brojeve u zbrajanju nazivamo prvi pribrojnik, drugi pribrojnik, tako dalje, znači pribrojnici, a rezultat zbrajanja jest zbroj. Ako su pribrojnici 4 i 6, znači moram najprije postaviti brojevni izraz 4 plus 6 i izračunati taj zbroj. 4 plus 6 jest 10. Sada treba, zadatak kaže, najprije od zbroja oduzeti prvi, a zatim drugi pribrojnik. Dakle, ako od zbroja 10 oduzmemo prvi pribrojnik, pribrojnik 4, onda ćemo u rezultatu dobiti drugi pribrojnik, a to je broj 6. Ako od zbroja oduzmemo drugi pribrojnik, znači od broja 10 oduzmemo broj 6, onda ćemo u rezultatu dobiti prvi pribrojnik, a to je broj 4. Još ćemo se samo kratko prisjetiti, već smo to i naučili ste u nižim razredima, već smo ponovili na jednom od prethodnih sati. Dakle, u oduzimanju pak prvi broj se zove umanjenik,
drugi broj umanjitelj, a rezultat se zove razlika ili diferencija. Idemo sada drugi zadatak riješiti zajedno, vi u svojoj bilježnici, ja ću tu na bijeloj ploči. Dakle, zapišite račun 12 plus 8 jednako 20. Sada usmeno odgovore na sljedeća pitanja. Odredi prvi pribranik u ovom brojevnom izrazu. Tako je, to je broj 12. Odredi drugi pribranik, odlično, to je broj 8. A koliki je zbroj ili suma? Tako je, to je broj 20. Idemo sada postaviti vezu sa oduzimanjem. Dakle, docrtajte u svoje bilježnice ovako dvije strelice. Dakle, ako je 12 više 8 jednako 20, koliko ćemo dobiti ako od 20, znači od zbroja, oduzmemo prvi pribranik? Dakle, 20 minus 12. Dobit ćemo, tako je, znači rezultat će biti drugi pribranik, a to je broj 8. Koliko ćemo dobiti ako s broja 20 oduzmemo drugi pribranik, odnosno broj 8? Dakle, zapisat ćemo 20 minus 8 jednako, dakle, ako s broja oduzmemo drugi pribranik, dobit ćemo prvi pribranik, tako je, a to je broj 12. Vezu zbrajanja i oduzimanja često koristimo u zadacima u kojima nam je neki od brojeva nepoznat. Prije toga, kao što smo i u prethodnom primjeru, još jednom ponovimo nazivlje i u računskoj operaciji oduzimanja. Dakle, u ovom brojevnom izrazu 20 minus 12 jest 8. Prvi broj je umanjenik, drugi je umanjitelj, a treći je razlika ili diferencija, pri čemu je broj 20 u ovom oduzimanju umanjenik, ali u ovom lijevo zbrajanju je to zbroj. Idemo zajedno riješiti sljedeći zadatak. Vi u svojoj bilježnici, ja ću na bijeloj ploči. Ne treba prepisivati tekst zadatka, samo napisati da se radi o trećem zadatku. Dakle, Iva je zamislila broj koji pribrojen najvećem dvoznamenkastom prirodnom broju daje broj 458. Koji broj je Iva zamislila? Kod ovog tipa zadatka nije cilj da vi napamet izračunavate. Naravno, ponovljenom vezom zbrajanja i oduzimanja ćemo mi lako doći do rezultata. Pitanje je kako ćemo zapisati matematičkim jezikom ovaj problem. Dakle, idemo polako. Pošto Iva zamislila broj, znači mi ne znamo koji broj je Iva zamislila, prisjetimo se kako ste u nižim razdjelima označavali da je neki broj nepoznat. Pa najčešće ste crtali kućicu. Znači, Iva je zamislila neki broj, pa ćemo se staviti kućicu. Ne znamo koji je to broj. Kaže, taj broj pribrojen najvećem dvoznamenkastom prirodnom broju. Dakle, ako taj broj pribrojim, dakle, radi se o računskoj operaciji zbrajanje, najvećem dvoznamenkastom prirodnom broju, najveći dvoznamenkasti prirodni broj jest, tako je, 99. Znači, ako taj broj pribrojimo najvećem dvoznamenkastom prirodnom broju, daje, odnosno dobijemo ili daje zbroj, na različite načine može to biti izraženo, znači jednako je 458. Evo, sada smo odgovarajućim matematičkim izrazom zapisali ovaj problem koji je bio zadan riječima. Sad idemo samo primijeniti onu vezu računskih operacija. Dakle, nama je nepoznati prvi pribrojnik. Drugi pribrojnik je broj 99, a zbroj jest 458. Razmisli kako ćemo izračunati kolika je vrijednost ovog nepoznatog prvog pribrojnika. Tako je. Izračunat ćemo tako da od zbroja oduzmemo drugi pribrojnik. Kako to zapisujemo? Znači, to je kućica jednako i postavimo račun. Od 458 moramo oduzeti broj 99. Sada ćemo sa strane izračunati pisano. Znači 458 minus 99.
Kratko zaustavite video lekciju i izračunajte rezultat ovog oduzimanja. Sigurna sam da ste dobili rješenje kao i ja. Dakle, 458 minus 99 je 359 i možemo napisati da nam kućica ima vrijednost 359. Kako bismo provjerili jesmo li točno izračunali? Tako je, znači jednostavno bismo umjesto ove kućice u zadanu početnu jednakost uvrstili 359 i kada bismo njemu pribrojili broj 99, morali bismo kao zbroj dobiti broj 458. Međutim, od 5. razreda mi više nećemo pisati kućice, nego ćemo najčešće taj nepoznati broj u nekoj jednakosti zamijeniti slovom. To može biti bilo koje slovo, malo slovo A, B, C. Najčešće vrijednost tog nepoznatog broja mi označavamo slovom x. Sada ćemo isti ovaj problem zapisati tako da umjesto kućice stavimo slovo x. Dakle, mi bismo umjesto, vi isto zapišite u svoje bilježnice, znači neki nepoznati broj koji je Iva zamislila, stavili bismo x, uvećan za, rekli smo najveći dvoznamenkasti prirodan broj, 99, daje ili iznosi ili zbrojije, već kako će pisati u kojem problemu, 458. Dakle, nepoznati pribranik zamijenili smo slovom, najčešće koristimo slovo x, ali može i bilo koje drugo pisano slovo. E sad, kad zapišemo na ovaj način jednakost, onda mi taj izraz zovemo jednadžba. Idemo sad sa strane zapisati da se ovaj matematički izraz zove jednadžba. Evo ga. Jednadžba je zapravo svaki matematički izraz, odnosno u kojoj sebi ima znak jednako, znači to je vrsta jednakosti, obzirom da ovdje znak jednako, zato je jednakost, koja u sebi sadrži barem jedan nepoznati broj. Obzirom da ovdje na mjestu prvog pribranika imamo slovo x, znači da ne znamo kolika je vrijednost prvog pribranika, takvu jednakost zovemo jednadžba. Riješiti jednadžbu zapravo znači odrediti kolika je vrijednost tog nepoznatog broja, kojeg smo mi označili slovom x. Dakle, rješavamo potpuno na isti način kao i do sada, samo što to zapisujemo umjesto kućice, zapisujemo x. Dakle, obzirom da nam nedostaje prvi pribranik, pišemo vrijednost prvog pribranika, izračunat ćemo tako da od zbroja 458 oduzmemo broj 99. I zapišemo, znači nepoznanica x mi vrijedi ili ima vrijednost jednaka je, znači 359. Ovdje ćemo odmah i zapisati kako bismo napravili provjeru. Bilo bi dobro, pogotovo kad su veći brojevi, provjeriti rezultat. Dakle, provjeru ćemo napraviti, evo samo da uzmem drugu bojicu, provjeru ćemo napraviti tako da u zadanu jednadžbu, znači umjesto tog nepoznatog broja, znači umjesto nepoznanice x, znači nama slovo x zamjenjuje nepoznati broj, zovemo je nepoznanica x, uvrstimo ovaj dobiveni broj i provjerimo da li je sad ta jednakost istinita. Dakle, sada bismo tu početnu jednadžbu umjesto x uvrstili 359 i dalje bismo prepisali, znači prepisali bismo plus 99. Sa strane bismo pisano odredili taj zbroj, dakle zbrojili bismo 359 plus 99 i morali bismo rezultat dobiti 458. Kratko zaustavite video lekciju, u svojoj bilježnici izračunajte taj zbroj da provjerimo jesmo li dobili točno rješenje. Dakle, dobili smo točno rješenje i zaista, znači 359 plus 99 dobili smo istinitu točnu jednakost 458 i time smo riješili zadanu jednadžbu. Dakle, još jednom,
Umjesto nepoznatog broja nećemo više stavljati kućicu, stavit ćemo slovo, najčešće to slovo x. Na taj način tu jednakost zovemo jednadžba, zato što u njoj imamo barem jedan broj koji je nepoznati. Taj nepoznati broj obično zovemo nepoznanica. Riješiti jednadžbu zapravo znači za sada još uvijek vezom računskih operacija odrediti vrijednost te nepoznanice. Na kraju je dobro napraviti provjeru i to radimo tako da umjesto nepoznanice x uvrstimo broj koji smo dobili i da provjerimo jesmo li točno odredili vrijednost ili ne. Idemo sada zajedno riješiti nekoliko zadataka. Dakle, vi u svojoj bilježnici, ja ću tu na bijeloj ploči. Evo, stavit ćemo 4. zadatak pod A. Znači, sada nam nije zadan problem riječima, pa da mi prvo moramo postaviti jednadžbu, nego nam je već zadana jednadžba koja glasi x plus 345 jednako 433. Problem riječima glasio bi neki broj, znači nismo stavili kućicu, stavili smo x, uvećan za 345 daje 433. Obzirom da ovdje imamo zbrajanje, idemo se prisjetiti kojom računskom operacijom bismo odredili vrijednost nepoznatog prvog pribrojnika. Pokušajte samostalno, znači stavit ćemo x jednako i postavite odgovarajući račun kojim ćemo izračunati vrijednost sada još uvijek nepoznatog prvog pribrojnika. Tako je, znači treba od zbroja 433 oduzeti drugi pribrojnik 345. Ako ne ide napamet, zaustavite kratko video lekciju, sa strane pisano provjerite oduzimanje i onda vratite se u video lekciju i provjerite svoje rješenje. Dakle, traženo rješenje ove jednadžbe jest x jednako 88. Sada samostalno u bilježnici provjerite jesmo li točno odredili rješenje ove jednadžbe. Još jednom, prisjeti se, za provjeru ćemo u zadanu jednadžbu umjesto nepoznanice x uvrstiti broj koji smo dobili, u ovom slučaju 88, i provjeriti hoće li ta jednakost biti istinita ili ne. Zaustavite video lekciju i napravite sa strane provjeru. Dakle, kad smo umjesto nepoznanice x uvrstili broj 88 i tome prebrojili 345, dobili smo istinitu jednakost, odnosno jednakost koja vrijedi, to jest taj zbroj zaista je jednak 433 i time smo provjerili da smo točno odredili rješenje ove jednadžbe. Sada zaustavite video lekciju i samostalno riješite jednadžbu u B zadatku. Dakle, vaš zadatak je zapisati u bilježnicu jednadžbu, odrediti vezom računskih operacija vrijednost nepoznanice x. Ona sada stoji na mjestu drugog pribrojnika i zatim napraviti provjeru. Idemo sada zajedno, vi u bilježnicu, ja na bijelu ploču, riješiti 5. zadatak. Dakle, zapišite si 20 minus 4 jednako 16. Sada nam je zadano oduzimanje. Dakle, umanjenik je 20, umanjitelj je 4, a razlika ili diferencija jest 16. Idemo sada vidjeti kako bismo sada provjerili točnost ovog rješenja. Znači, na koji način možemo uspostaviti vezu sa zbrajanjem. Dakle, ako je 20 minus 4 jednako 16, tada vrijedi da je 20 minus 16 jednako 4. Dakle, ako od umanjenika oduzmem razliku, dobit ću umanjitelj. Tu će se često lomiti jezik. Lako je sa pribrojnicima i zbrojem, ali ovdje je umanjenik, pa umanjitelj, pa razlika ili diferencija. Kad će zadatak biti zadan riječima, onda se moraš prisjetiti koji je na prvom, koji je na drugom mjestu, koji je rezultat, ali ovdje ću ja reći jednostavno od prvog broja, ako oduzmemo rezultat, dobit ćemo drugi broj.
Kako ćemo zbrajanjem provjeriti rješenje? Tako je. Znači, ako razlici 16 pribrojim drugi broj, još jednom 20 je umanjenik, 4 je umanjitelj. Znači, ako razlici 16 pribrojim umanjitelj 4, onda ću dobiti u rezultatu 20, a to je umanjenik. Sad ću pokazati kako ćemo to primijeniti kod jednadžbe. Pogledajmo sada sljedeći zadatak. Vi ga riješite u bilježnicu, a ja ću onda na bijeloj ploči, zapravo ćemo ga zajedno riješiti. Ako neki broj umanjimo za 101, dobit ćemo 340. Koji je to broj? Idemo sada najprije postaviti odgovarajuću jednadžbu. Dakle, zadatak kaže, ako neki broj, znači nećemo stavljati kućicu, stavit ćemo x, umanjimo za, to znači oduzimanje 101, znači umanjimo ga za 101, dobit ćemo, dobijemo, daje, znači to nam je oznaka za jednako, dobit ćemo broj 340. I nas zanima koji broj ima to svojstvo. I sada nama nedostaje prvi broj, znači to je umanjenik. Kako sada dobiti umanjenik? Da li ova dva broja moramo oduzeti ili ih moramo zbrojiti? To učenicima često predstavlja problem, pa idemo sada najprije na procjenu. Uoči da je rezultat prirodan broj. A sjeti se da smo rekli da bi rezultat oduzimanja bio prirodan broj, znači da prvi broj, u ovom slučaju nama nepoznati broj, odnosno nepoznanica x, mora biti veći od drugog broja. Kada bismo 340 oduzeli 101, dobili bismo 200 i nešto, ne može nam prvi broj znači biti 200, pa kad se umanji za 100 da dobijemo 300. Ako ne ide tako, ja često učenicima ponudim da se naprave jedan mali šalabahter iznad. Evo ga, sad ćemo u bojici. Iznad se zamisliš neki primjer oduzimanja s malim brojevima za koje ćeš lako odrediti vezu između oduzimanja i zbrajanja. Primjerice, ja sam si obično pisala 5 kao mali šalabahter, samo potpisiš iznad minus 2 jednako 3. Dakle, u ovom šalabahteru, koji sam ja sad napisala iznad, meni je broj 5 je umanjenik, to je kao nepoznati broj x. Broj 2 je umanjitelj, to je kao broj 101. 3 je razlika, to je kao broj 340. Vidim da je meni nepoznati prvi broj, umanjenik, znači to je kao broj 5. I sad se pitam, ako je 5 minus 2 jednako 3, tada je, sigurno sam da odmah znate, 3 plus 2 jednako 5. Dakle, prvi broj dobijem tako da broju 3 pribrojim broj 2. I onda odmah vidim kako dobijem x. Znači, broj x umanjenik ću dobiti tako da zbrojim razliku 340 i umanjitelj 101. Dakle, to mi je pomogao ovaj mali šalabahter gore. Još jednom, meni nedostaje, znači nepoznanica x stoji na mjestu prvog broja, to je umanjenik. To je kao broj 5 gore. Pitam se kako ću broj 5 dobiti pomoću brojeva 2 i 3, pa tako da ih zbrojim. Pa kako ću onda nepoznanicu, vrijednost nepoznanice x dobiti pomoću ova dva broja, tako da ih zbrojimo. I zapišemo x jednako 340 plus 101. Ovdje naravno ne moramo pisano, ovo ide na pamet. Dok pišeš idemo u novi redak, znači vrijednost nepoznanice x jednako 340 plus 101, 300 i 100 je 400, 40 plus 1 je 41, znači 441. Idemo sada odmah napraviti i provjeru sa strane. Dakle, rekli smo da ćemo provjeru napraviti tako da ćemo sada u zadanu jednakost umjesto nepoznanice x uvrstiti broj 441. I u tom slučaju bismo dobili 441 minus 101. Idemo sad najprije to izračunati pa da vidimo hoćemo li dobiti 340. Isto možemo napamet.
441 minus 1 je 440, minus 100 je 340. Vidimo da smo dobili istinitu jednakost, jednakost koja vrijedi, znači vidimo da smo dobro izračunali, da je vrijednost nepoznanice x zaista 441. I na samom kraju riješit ćemo još jedan primjer zajedno. Kako za oduzimanje ne vrijedi komutativnost, sjeti se, to je zamjena mjesta i pokazali smo. Onda je jako važno na kojem mjestu u jednadžbi stavljamo oznaku za nepoznati broj, odnosno nepoznanicu, to jest nije svejedno da li je nepoznati prvi broj ili drugi broj oduzimanju. U zbrajanju zapravo možemo mijenjati mjesta, znači 2 plus 3 isto kao 3 plus 2. Idemo dobro pročitati sljedeći zadatak, ja ću malo u bojici podcrtati neke ključne dijelove. Pazi, koji broj treba oduzeti od broja 900 da dobijemo broj 812? Znači, da li sad neki broj umanjujemo za 900 ili 900 umanjujemo za neki broj? Razmisli. Pitanje je koji broj treba oduzeti od broja 900. Znači, tu je od broja 900. Znači, ja imam najprije broj 900 i pitam se koji broj treba oduzeti od 900. Znači, od 900 trebamo oduzeti neki nepoznati broj da dobijemo, da se dobije ili daje. Znači, to je jednako broj 812. Dakle, obzirom kad idemo sa oduzimanja na zbrajanje, onda nekad smo pokazali nekad trebamo, kod je neki broj nepoznat, nekad trebamo ostala dva oduzeti, nekad trebamo zbrojiti. Zato je najbolje u početku, iako to nije do kraja sjelo, napisati gore šalabahter. Znači, ja sam se uvijek pisala u osnovnoj školi dok mi to nije sjelo. 5 minus 2, samo pazi na potpisivanje, jednako 3. Umanjenik, umanjitelj, razlika. Meni je sada nepoznat broj na drugom mjestu. Znači, ne umanjenik, nego umanjitelj. To mi je kao broj 2. I pitam se, ako je 5 minus 2 jednako 3, tada je 2 jednako, tako je, 5 minus 3. Znači, moram od broja 900 oduzeti broj 812. Pa ćemo zapisati x jednako 900 minus 812. I ovo također ide na pamet. Znači, 900 minus 812. Znači, x jednako od 812 do 900 je 88. Tako je, x jednako 88. Jer 88 plus 10 je 98, plus 2 je 100, plus 800 je 900. Idemo sada sa strane napraviti provjeru. Dakle, u zadanu jednakost, znači 900 minus, umjesto x ću staviti 88. Ako ne ide na pamet, zaustavi kratku video lekciju, pisano oduzmi ta dva broja i vratite natrag u video lekciju. Ako ste točno računali, dobit ćete rezultat 812. Pošto smo dobili jednakost koja vrijedi, mi kažemo istinitu jednakost, znači da smo točno odredili vrijednost nepoznanice x. Još jedanput, jako je važno dobro procijeniti rezultat. Ako bi mislio da bi trebalo 900 zbrojiti sa 800, 800 je 12, ali zaokruži se kad ideš na procjenu, 900 plus 800 je 1700. I onda bismo tvrdili da 900 moramo umanjiti za 1700. Sjeti se da ako hoćemo dobiti prirodan broj, ovdje vidimo da je prirodan broj rezultata, da prvi broj mora biti svakako veći od drugog broja. To automatski znači da je vrijednost nepoznanice x manja od 900. Dođe mi u prethodnom primjeru gdje smo imali nepoznanicu x na prvom mjestu, tada je nepoznanica x svakako veća od drugog broja 101, zato što nam je rezultat prirodan broj. To uvijek imaj na misli kada imaš jednadžbu sa oduzimanjem. Dakle, uvijek prvi broj mora biti veći od drugoga da bi nam rezultat bio
prirodan broj. Znači ovdje nam je nepoznanica bila na prvom mjestu i vidite da smo ovdje do rezultata došli zbrajanjem i znamo da nam vrijednost nepoznanice x mora biti veća od drugog broja od 101. A još jednom, ovdje nam je nepoznanica bila na drugom mjestu, do rezultata smo došli oduzimanjem i vidim da mi prvi broj 900 mora biti veći od teg nepoznatog broja, znači da nam nepoznati broj mora biti manji od 900. Ovo ne možete i nema smisla pamtiti na pamet. Ako ne ide, makar ste to učili u nižim razdjelima, onda si uvijek zapiši jednu ovakvu pomoćnu jednakost iznad, jedan šalabahter, i pomoću veze računskih operacija ćeš lako odrediti rješenje. I sad ću samo na kraju iza napisati zadatke za domaću zadaću koju normalno rješavate do sljedeći put kad ćemo ju pregledati. Evo i na samom kraju domaće zadaće. Dakle, u prvom zadatku treba staviti ne odgovarajući, nego odgovarajući znak. Evo sad ću ja to odmah promijeniti. Samo malo. Evo ga, samo da ja to uredim. Znači stavi odgovarajući. Evo sad ću ja to promijeniti. Evo, znači treba staviti odgovarajući znak, veći ili manje, bez izračunavanja vrijednosti nepoznanice. Ja ću sad zajedno ćemo riješiti ovaj prvi primjer, samo da objasnim. Dakle, zadana jednadžba, neki broj uvećan za 56 daje 1238, odnosno x plus 56 jednako 1238. I sad treba procijeniti je li vrijednost nepoznanice x veća ili manja od 1238. Pitamo se drugim riječima, je li prvi pribrojnik veći ili manji od 1238, u ovom slučaju je on manji. Na isti način u sljedećim primjerima treba samo na osnovu zadane jednadžbe odrediti da li je vrijednost nepoznanice veća ili manja od broja koji ovdje piše. U drugom zadatku treba riješiti sljedeće jednadžbe, znači riješiti jednadžbu u svoju bilježnicu i provjeriti svaki put rješenje, samo da vidite da ne moramo vrijednost nepoznanice uvijek pisati, označavati slovom x, možemo recimo kao ovdje slovom a, ovdje recimo slovo n. Znači treba jednostavno riješiti te jednadžbe vezom računskih operacija, pazi kod oduzimanja, pošto ne vrijedi komutativnost, prvo si procijeni na isti način kao u prvom zadatku, usmeno si procijeni kakva je vrijednost nepoznanice u odnosu na ovaj broj, pa ćeš onda lakše doći do rješenja ili si gore napiši onu pomoćnu jednakost. I nakon toga imamo još jedan zadatak, znači u svakom primjeru je zadan problem riječima, treba najprije postaviti jednadžbu, dakle zapisati taj problem odgovarajućom jednadžbom, vrijednost nepoznanice možeš zapisati slovom x ili nekim drugim slovom i onda riješiti tu jednadžbu da bismo odredili vrijednost nepoznatog broja. Evo, vidimo se sljedeći tjedan u ponedjeljak. Lijep pozdrav!